EasyLink možete upotrijebiti za slušanje radija i omiljenih pjesama. Radio je dostupan putem glavnog izbornika. Postoje tri načina koje možete odabrati: frekvencije, popis i zadano. Način rada frekvencije možete koristiti za automatsko ili ručno pretraživanje radijskih stanica skeniranjem odabranog raspona frekvencija. U automatskom načinu rada samo pritisnite gumb za naprijed natrag do sljedeće postaje. U ručnom načinu rada pritišćite polje frekvencije kao što je prikazano. Način popis vrlo je koristan ako znate naziv željene stanice. Popis naziva stanica pojavljuje se abecednim redom. Odaberite stanicu tako što ćete se zaustaviti na njoj ili je dodirnite. Omogućava vam izravni pristup popisu omiljenih postaja kao i način zadano. Da biste spremili postaju, pritisnite logotip stanice koju trenutačno slušate ili pritisnite ovaj gumb. A zatim pritisnite unaprijed postavljeni broj. Možete spremiti najviše 27 postaja. Pritisnite gumb skočnog izbornika na zaslonu radio da biste pristupili postavkama radija. Ovdje možete uključiti ili isključiti sljedeće značajke: radio tekst, regija i promet. Aktivirajte radio tekst ako želite dobiti tekstualnu informaciju iz programa koji slušate, primjerice naslov pjesme. Aktiviranje funkcije regija omogućuje vam da nastavite slušati istu radio postaju tijekom vožnje na velike udaljenosti. Audio sustav automatski će pratiti promjene frekvencije, tako da neće biti prekida. Značajku promet možete aktivirati da biste automatski dohvaćali podatke s određenih FM postaja. Čak i ako slušate glazbu iz drugog izvora, kao što je USB memorija, on će se automatski zaustaviti svaki put kada FM postaja emitira informacija o prometu. Možete i slušati glazbu po vlastitom izboru iz pomoćnog izbora putem USB priključka ili Bluetootha. Otvorite izbornik glazba. Sada samo morate odabrati ulazni izvor povezan sa sustavom za izravni pristup audio datotekama. Konačno, upotrebom ove komande iza kola upravljača možete promijeniti pjesmu ili radijsku postaju, podesiti glasnoću i promijeniti izvor medija bez micanja pogleda sa ceste.